The number you have dialed is not in service. Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. I večeras imamo, nadam se, dvije zanimljive teme. Prva je persona non grata. Odluka hrvatskih vlasti da srbijanskog ministra obrane Aleksandra Vulina proglase persona non grata nije i prva odluka službenog Zagreba da stranca proglasi nepoželjnim na svome teritoriju. Slažete li se vi da je Vulin nepoželjan u Hrvatskoj? Tko bi još po vama trebao biti persona non grata? Koje odlike, mane treba imati osoba koja nije poželjna u Hrvatskoj? Vidimo da glumci, pjevači, sportaši dolaze normalno, a političari? Tko bi trebao odlučivati o nepoželjnosti? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Večerašnja druga tema, tko je zaslužio trg ili ulicu? Da, po mnogim hrvatskim mjestima ulice imaju sva dična imena iz hrvatske povijesti, Jelačićeve, Zrinske, Frankopanske. No, ono što se zove ulica hrvatskih pisaca u Vranjicu dugo je samo, na primjer, 8 metara. E sad, je li to primjereno ili nije, to je neka druga tema. A prema strancima baš i nismo darežljivi. 90. godina smo pobrisali mnoge ulice da bi dali nekima drugima imena tih ulica. Pitamo, čije ime bi trebali nositi neki trgovi ili ulice u Hrvatskoj, po vama? Ima li nekih ulica ili trgova za koje ne znate ni po kome, ni zašto nose to ime? A je li smo za neke strance ili samo isključivo za domaće? Koga bi trebalo ovjekovječiti nazivom ulice ili trga, a da je zadužio hrvatski narod i društvo? Što vi mislite? 060-500-501. Izrazite svoj stav u programu Mreže TV. Jasno i glasno. Idemo na našu prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Molim lijepo, predstavite se, odakle zovete i pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav na određenu temu. Večerašnja prva tema je persona non grata. Čuli smo odluku hrvatskih vlasti da srbijanskog ministra obrane proglase persona non grata i to nije prva odluka službenog Zagreba da stranca proglasi nepoželjnim na svom teritoriju. Kako smo uspjeli doći do određenih podataka, gospodin je treći stranac u posljednjih 27 godina kojeg je Hrvatska proglasila nepoželjnim, a koji nije bio akreditirani diplomat u Hrvatskoj. Naime, država persona non grata može proglasiti diplomate drugih država, strane političare, ali i strance najrazličitijih profesija za koje je trenutno vlada i režimi vlasti ocjene da iz nekih razloga su povrijedili ugled države ili su opasni i štetni za nju ili njezin poredak. E sad, prva osoba koja nije bila akreditirana diplomat u Hrvatskoj je bio onaj švedski političar Carl Bildt. Ne?
pokojni predsjednik Tuđman je bili jako ljut na njega, pa je rekao da ne želi ga vidjeti u Hrvatskoj. Onda kad je bila ona problematična izjava onog Šešelja, ne, onda je Oreškovićeva vlada rekla, znači ono, e da, sad, situacije u kojima države traže protjerivanje diplomata kreditiranih na svom teritoriju spadaju u najoštrije diplomatske poteze i nisu tako rijetke. I dok neke odluke o protjerivanju diplomata države objavljuju, jasno i glasno, druge se obavljaju u tišini i bez javnosti. Vas pitamo, slažete li se da je Vulin nepoželjan u Hrvatskoj? Tko bi još po vama trebao biti persona non grata u Republici Hrvatskoj? Koje odlike mane treba imati osoba koja nije poželjna u Hrvatskoj? Evo, kažem, sportaši, glumci, pjevači dolaze čisto normalno, a političari... Što je s kriminalcima, ljudima koji su s dosijeom, osuđeni ljudi, osuđivani ljudi? Tko bi trebao odlučivati o nepoželjnosti ulaska u Hrvatsku? Policija, politika ili bi mi kao društvo trebali dogovoriti tko je nama poželjen, a tko nije? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Halo, dobra večer. Halo? Da. Kaže, tijekom 90. Hrvatsku je morao napustiti jedan diplomat iz američkog veleposlanstva nakon što je skrivio prometnu nesreću u Zagrebu. To se u medijima nije ni čulo ni vidjelo. Prošlo mjesečno protjerivanje jednog ruskog diplomata iz Zagreba. E, to se itekako čulo. A to je zapravo prvi slučaj da je neki ruski diplomat bio protjeran iz Hrvatske. Uz to, hrvatske su vlasti, recimo, 90-ih i bez posezanja za mjerom proglašenja nepoželjnih osoba od Irana zatražile višestruko smanjivanje broja diplomata akreditiranih u iranskom veleposlanstvu u Zagrebu. Bilo ih je duplo više nego što su uopće bile ono, zbog odnosa veličine i važnosti Hrvatske i Iranske ondašnje republike. Slažete li se da je Vulin nepoželjan u Hrvatskoj ili smo ga ipak trebali pustiti u Hrvatsku? Tko bi još po vama trebao biti persona non grata? 060-500-501. Izvolite, izrazite svoj stav. Halo? Odluka hrvatskih vlasti da srbijanskog ministra obrane proglase persona non grata nije i prva odluka službenog Zagreba da stranca proglasi nepoželjnim na svome teritoriju. No ovako visoki dužnosnik... Vrlo je zanimljivo i to sa državom u kojem smo onako u škakljivim odnosima, da ne kažem neku grublju riječ. Što vi kažete na taj potez vlade Republike Hrvatske? Halo, dobro večer. Dobro večer, gospodine Vicko, Biserka iz Rijeke. Moje poštovanje, gospodine Biserka. Meni su persone non grata u Hrvatskoj, svi Hercegovci sa dvostrukim državljanstvom. Neka se odluče uzimati na jednoj ili na drugoj strani. Ugodnu večer vam želim. Hvala vam lijepa, Biserka, za vaš stav. Svi ljudi koji imaju dvojno državljanstvo, dobro, vjerojatno bosansko-hercegovačko i hrvatsko, su vama nepoželjne osobe. Dobro. Ne znam je li to izraz neke netrpeljivosti ili očigledno stava koji je tako formiran. 060-500-501. Tko bi po vama trebao biti persona non grata u Hrvatskoj? Koje odlike i mane, jel? Bolje mane, trebaju imati osobe koje nisu poželjne u Hrvatskoj? Vidimo da mnogi cirkuliraju bez problema, prelaze hrvatsku granicu, rade u Hrvatskoj, znači dobivaju neke radne dozvole. I poželjne su osobe u Hrvatskoj. Što je s političarima? Je li bi trebali zabraniti nekim političarima ulaz u Hrvatsku? Tko bi trebao odlučivati o nepoželjnosti? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Branko iz Splita. Slušamo, Branko. A ja bih rekao nešto u vezi Vulina. Persone non grata. Pa slušajte, evo, sad ću, moje mišljenje je ovo. Toti, on je izbornik reprezentacije Roma u Hrvatskoj. I sad ako on izabere Vulina da zastupa reprezentaciju Roma, komu može zabraniti da dođe u Hrvatsku? Recite mi to. Pošto je Vulin Rom, a Toti je izbornik reprezentacije Roma. Da li mu može ko zabraniti da nastupa za tu reprezentaciju?
Samo mi to objasnite. Nisam ja taj koji određuje pravila. Ja vas pitam, znači vi smatrate da bi Vulin u nekoj drugoj funkciji mogao doći u Hrvatsku? Pa on je recimo kao nogometaš reprezentacije Roma. Pa neka dođe, neka igra. Inače ga kao političara ne bi pustio da uđe u Hrvatsku. Hvala vam lijepa, Branko, za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer, moj pozdrav, Jure. Slušamo, Jure. Evo šta ćemo kazat. Mi imamo Vulina u saboru. Pupovac je isti Vulin. Nema nikakve razlike. A ja pozdravam Biserku i bumo je svi Hercegovci pofukali. Jure, ne znam što bih rekao, ali ovako primjereno ponašanje, neprimjereno ponašanje, nisam se nadao od vas. Ali, iznenađenje. 060-500-501. Persona non grata, nepoželjne osobe. Tko je nepoželjan u Hrvatskoj, kome bi zabranili ulazak u Hrvatsku? Halo, dobro večer. Dobro večer, poštovani voditelji Suboča, vama i svim gledateljima televizije Mreža, kao i svim ljudima dobre volje. Živio Josipe. Evo, Josip iz Šibenika. Vulin je prešao onu crvenu crtu. Ja sam bio na dva, kao visoki časnik Hrvatske vojske, bio sam na dvije razmjene i morao sam se ponašati u skladu sa međunarodnim pravom i pravom Republike Hrvatske. Postala je bijela crta, pa onda zelena i tek onda crvena. Morao sam se rukovati sa Mladićem i to sam napravio dostojanstveno, kao što je i on to napravio. Bez obzira ko je on sada. No, ovdje se ne radi o Vulinu samo. Ovdje se radi i o Šešelju i o njegovim istomišljenicima. Ako je vjerovati njihovim medijima da on ima 5%, a to je 450.000 njegovih istomišljenika, što to sad znači da 450.000 ne bi smjelo doći u Hrvatsku? Da. Postavlja se pitanje koga je on poslao ovo prošlo lito da zapali oko Kistanja, odnosno u Kistanje da zapali pola Južne Hrvatske. Hvala lijepa, Bog i doviđenja. Hvala lijepa i vama, Josipe. Poštovanje. Zanimljivo, 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja sam... Alo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja sam Toma Jakus, zovem iz Zagreba. Slušamo, gospodin Toma. Persona non grata u svakom slučaju je Vulin, međutim, ispred njega treba biti predsjednik Republike Srbije, gospodin Vučić, jer on je sa puškom na Hrvatsku dolašio, došao je puškom na Hrvatsku i rekao je ovo neće biti Hrvatska, ovo će biti sva Ukrajina, u Glinu kad je došao. On je prva persona non grata koja ne bi smjela preći granicu Hrvatske. Toliko hvala, Toma Jakus iz Zagreba. Hvala lijepa, Toma, za vaš stav. A bio je, znaš ono, netko ga je pozvao. I došao je čovjek. Ne znam, nisam gledao prenos je li se poklonio Hrvatskoj zastavi ili nije. Dobro večer. Dobro večer, Marta je. Poštovanje, gospođo Marta. Svi koji su glasali u Srbiji za radikale na čelu sa Vučićem ne bi dozvolila da uđu u Hrvatsku. A kako ćemo znati tko su ti? Srbija ima 8 miliona stanovnika, nije više glasalo o 4%. Pa izračunajte koliko i triba. Šta su gadili naše zastave, pljuvali po nama, ne bi trebali ulaziti u Hrvatsku. Toliko. Hvala vam lijepa, gospođo Marta. Ako čovjek ima vidljivo tetovirane četničke oznake... Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, Jere. Izvolite. Ja zovem iz Trogira. Lijepo od vas. I želim samo reći da taj Vulin nikada i nikada ne dođe u našu lipu Hrvatsku. A koga bi još da ne dođe? Vučića je tako i tako, ali mi protiv toga ne možemo jer je ga naša predsjednica pozvala. Ja poštujem predsjednicu. Dobro. I želim
samo reći da taj nikada više ne dođe i da nikada, nikada, nikada i neka mu zabrani naša politika dolaziti u Hrvatsku. A ja sam iz Hercegovine. Dobro. I ponosna sam Hercegovka. I nikoga ne mrzim, sve ljude volim. Dobre, jeste li, volim. Jeste li ime, jel imate dvojno državljanstvo ili imate samo jedno državljanstvo? Ja samo imam jedno državljanstvo, ali ja sam Hercegovka i moji su predci iz Hercegovine, ali najsam prvo Hrvatica. Čestitamo. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, poštovani gospodine. Slušamo vas. Svatko ko se sprdači sa hrvatskim suverenitetom, samostalnošću, neovisnošću, je persona non grata. Kako ćemo to znati? Za kaj to radi Aleksandarovi Vulin i štiti ga Aleksandar Vučić? Oni su male sluge londonske masonske lože. Dobili su judine denare i stvaraju mržnju srpskog hrvatskog naroda koji smo mi tu prvi susjedi. Mi smo polubraća Slaveni. To su malo dublje igre, gospodine. Ali Grgo, ima li nekakvih vanjskih oznaka ili moramo napraviti popis ljudi koji nisu dobrodošli u Hrvatsku, jer sigurno... Kogod, gospodine, kogod, ponižava, šprdači se sa samostalnošću Hrvatske države neovisnosti, je persona non grata. Znači nije da bi trebala Hrvatska, pače, Hrvatska tajna ja služba... Dozvolio, ja da sam na vladi, ja mu dozvolio da uđe, ja da ukapsi odmah... I ima ja specijalne metode da ga malo preodgojim. Dobro, hvala vam lijepa za vaš stav. Sad su još i preodgojene metode došle. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja sam u eteru. Da, slušamo vas. Ante iz Dugog Sela. Slušamo, gospodin Ante. Smanjio sam televiziju i znate što bi rekao za ovaj stav što gospodin Srbin Visković priča? Nemojte reći. Što se tiče mene, jel mogu reći? Slušam pozorno. Zabranio bi svakom Srbinu da ne dođe blizu granice na 2 km. Zašto? Tako, laku noć i prijatno. Hvala lijepa i vama. Živjeli. Kaže Ante iz Dugog Sela. E sad, Srbijancu ili Srbinu? Znamo razliku. No dobro. 060-500-501. Slažete li se da je Vulin nepoželjen u Hrvatskoj? I tko bi još po vama trebao biti persona non grata? Nepoželjna osoba u Republici Hrvatskoj. Mnoge države imaju izuzetno zanimljivu suradnju pa onda sa drugim zemljama, pa onda traže i vizu za ulazak. U Hrvatskoj znate tko ima vizni režim, tko ne treba imati vizu, tko treba imati vizu. Dobro. Koje mane treba imati osoba koja nije poželjna u Hrvatskoj? Našao sam da jedna zemlja ima vrlo zanimljivo. Čim imate 12 mjeseci da ste odslužili nešto zatvora, 12 mjeseci, ni više ni manje, ali 12 mjeseci minimalno, oni se pitaju što vi to radite kod njih, jel bi vi možda mogli to djelo ponoviti kod njih? Vrlo zanimljivo. E sad, tko bi trebao odlučivati o nepoželjnosti? Policija? Politika ili mi kao društvo kažemo, evo, takve ljude želimo, a takve ljude ne želimo. Halo, dobro večer, 060-500-501. Tko bi po vama trebao biti persona non grata u Hrvatskoj? Halo? Je. Dakle, Aleksandar Vulin, to je to, pa onda Carl Bildt, jel? Pa Vojislav Šešelj. Mala je lista, nismo mi imali tu nekih velikih problema, no mnoge stvari se rade potiho, to je istina. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer i vama. Ma evo, baš na ovu temu kome bi trebalo zabraniti ulaz u Hrvatsku državu. Dobro. A znači, Vulin i Vučić to bija broj jedan, jer to su četnici koji su pljačkali Hrvatsku i podizali tenzije da se napadne. Šešelj je isto tu. O, Šešelj je broj... Nula. Nula, tako. Nula. Tako. Ali još bi spomenuo jednu osobu, još jednu osobu. Slušam. A to je isto kao četnički vojvoda u Hrvatskoj, Pupovac. Ali on je saborski zastupnik, on je građanin Republike Hrvatske. Ma je, istina, ali gospodine Visko, pa jel vi slušate malo
njegove govore na hrvatskoj televiziji, u Hrvatskoj saboru. Da, redovito slušam. Evo, ovaj govor u Jasenovcu je bio vrlo zanimljiv. 5 puta je rekao zabranjeni pozdrav. E, zabranjeni, tako je. To mu smeta. 5 puta je rekao. Ali ne smeta mu Draže Mihajlovića i Vučića pozdrav njihov. Da. Šta su radili u Vukovaru i je li ima taj čovjek uopće, ima li on svijest šta su njegova braća počinila u Vukovaru i u čitavoj Hrvatskoj? Ja se ispričavam, nije emisija o gospodinu Pupovcu i njegove krivici. Hvala vam lijepa. On je nepoželjan, po vama. Mislim da je demokracija napravila svoje, čovjek je predstavnik u Saboru. Netko je dao glasove za njega i to moramo poštivati. Pardon. Dobro večer. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. E, je me čujete? Da, slušam. E, ovako, ja se javljam iz Rijeke. Lijepo. Samo bih rekao jednu stvar. Za sve ovo što se dešava je kriva naša politika. Ja ne znam zbog čega naši političari uopće odlaze u Srbiju. Zašto sam rekao da zovem iz Rijeke? Zato što radim u špediciji, svaki dan sam u Luci. U Luci postoji svaki dan 10 do 15 srpskih kamiona i gospodarstvo se kreće, jer se gospodarstvo mora kretati. Prema tome, ne mora Jandroković ići tamo da bi pospješio gospodarstvo, ne mora predsjednica ići tamo, apsolutno ne mora. Gospodarstvo je bilo između tih dvije zemalja i u vrijeme rata, svi to mi znamo. Naravno da njihova politika je takva da je huškačka, da se nikad neće pomiriti sa time da su izgubili rat, da se nikad neće pomiriti sa time da neće biti velike Srbije i da se nikad neće pomiriti sa tim stvarima. Ja se ispričavam, ali koje su osobe iz Srbije? Ma sve osobe Srbije iz njihovog političkog vrha su persona non grata. Pa, sve do jedne. Nema ni jedne koja bi ja rekao da je dobro došla u Hrvatsku. Pazite, znate koliko će srpskih turista biti na Jadranu ovo ljeto? Niko ih dirat neće. Ali njihova politika je takva. A ko bira njihovu politiku? Ko bira te ljude? Biraju ljudi Srbi, jel' tako? Dakle, oni se nikad neće pomiriti s time i mi nikad ne možemo biti prijatelji. I zašto na silu sada nešto gurat šta ne ide? A gospodarstvo će uvijek postojati, jer smo susjedne zemlje i mora postojati. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav svima u Rijeci. Naročito u špediciji. Halo, dobro večer. 060-5000-501. Tko bi po vama trebao biti u Hrvatskoj persona non grata, nepoželjna osoba? Halo, dobro večer. Ima li netko iz svijeta estrade, sporta, kulture, podzemlja? Ili to nama zapravo previše ne sveta? Samo da nisu političari, samo da nisu ovi koji tamo ono grozno nešto to, a ovi ostali, ok, zašto ne? Ja? Svačiji novac je dobar novac. Ili, halo, dobro večer, 060-5000-501. I što je rekao gospodin iz Rijeke, niko turiste neće dirati. E sad, jesu li svi turisti sa dobrim namjerama? Ili ima turista koji baš i nisu. Tko bi trebao to odlučivati o nepoželjnosti dolaska u Hrvatsku? Policija, politika ili mi kao društvo da mi složimo neke norme? Tko je mane, treba imati osoba koja nije poželjna u Hrvatskoj. 060-5000-501. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Ana iz Zapadne Slavonije. Slušamo, gospođa Ana. I ovako, pa persona non grata je Aleksandar Vučić, Vulin i Šešelj. A prvo, ja smijem sad nešto ovako sebi za dušu reći. Ja bi svaki tjedan sve zaborske zastupnike preventivno slala u Beograd da se sretnu sa Šešeljom pod obavezno. Da vide s kojom mržnjom on razgovara sa Hrvatima, bez obzira jesu Srbi ili Hrvati. Samo je bitno da dolazi iz Hrvatske. Jer smo mi u Zapadnoj Slavoniji imali takvih susreta jako puno. Pa evo, čisto mi je drago da su ovo doživjeli i vidjeli. Ma nisam ja sad ista, ali evo, imam neko zadovoljstvo na toj strani. Hvala vam lijepa, gospođana. Pozdrav svima u Zapadnoj Slavoniji. Halo?
Dobro večer. Halo? Čujem da je neko... Dobro večer. Dobro večer, samo hrabro, izvolite. Bernard je. Poštovanje, Bernard. Znate šta, ja vas već neko vrijeme, lijepo vas sve pozdravljam. Hvala. Neko vrijeme pratim vaše televizije, emisije. Imam dojam, zapravo, da je to malo, uprostite na izrazu, jedna bedasta uređivačka politika. Kako molim? Provocirate manje više, to su ljudi stariji. Provociram. Neuki. Neuki. Narajtani. Nabrušeni. I zapravo dobije se jedna gotovo pa kriva slika. Nemojte reći. Da. Ima do duše izuzetaka, ljudi razumni i pametni, a zapravo vi provocirate da ljudi pričaju bedastoće. Ja provociram da ljudi pričaju bedastoće. Ma znate, imate takve neke glupe teme, priče, a zapravo vi znate šta hoćete. Ja bih molio, dakle, ako imate prijedlog za temu, pošaljite na stav@mreza.tv. Bez ikakvog problema. Znate da teško je iz dana u dan imati pametnu temu, to mi je jasno. Ali vi zapravo te jadne starce. Prvo na taj način... Da. Ja se ispričavam, ne mogu sada razgovarati toliko o uređivačkoj politici. Hvala vam lijepo, Bernard, na vašem pozdravu i pozivu. Nitko ne sili nikoga zvati i izražavati svoj stav. Ovo je inače jedna od rijetkih emisija u Hrvatskom eteru koja dozvoljava da na određene teme svaki dan, dakle možete birati koji dan, pogledate koje su teme, razgovarate i postavljate svoje stavove u eter da svi čuju. Ovo je praktično pravo javno mijenje. Hoćete li odgovoriti ili ne, to je vaša stvar. No, mi ćemo na neku pametniju temu. Dapače, tko je zaslužio trg ili ulicu u Republici Hrvatskoj? Molim lijepo, čije ime bi trebali nositi neki trgovi ili ulice u Hrvatskoj i tko bi trebao predlagati imena i nazive trgova? Žitelji, struka ili politika? Nakon reklama, budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav, ovo je emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. I večeras imamo zanimljivu, nadam se, drugu temu. Tko je zaslužio trg ili ulicu u lijepoj našoj? U mnogim mjestima, gradovima, općinama nose se dična imena velikih i malih Hrvatica i Hrvata, no neki ulice imaju, neki ulice nemaju. Neki kažu zaslužili, a neki nisu. Da, vrlo je zanimljivo. Evo, Marija Jurić-Zagorka nema ulicu, Franjo Fujs ima ulicu. Mozart, Fellini, Frank Zappa, recimo. Da, u Splitu da vidimo Tolstoj, Čajkovski. Ali više nema ni Gorki, Maksim Gorki. Da, dobro, sad je to postala Matoševa. U Zagrebu počašćeni su Beethoven, Dvoržak i Bach, pa ima i Rockefeller. U Rijeci nazivi po talijanskim uglednicima, to je, kažu, u redu. U Osijeku po regionalnom ključu mađarski romantičar Šandor Petofi. Ali zanimljivo da je Osijek ima čak i nekih važnih Srba iz povijesti ne samo Hrvatske nego i Jugoslavije, pa tako imaju i Jovanovića Zmaja, dječjih pjesnika. E sad vas pitamo, tko je zaslužio trg ili ulicu i čime bi trebali nositi onako ljudi koji donose odluke o tome? Ima li nekih ulica ili trgova za koje ni ne znate po kome su dobili ime ili zašto uopće nose to ime, a znate ono, čije ime bi trebali nositi neki trgovi ili ulice u Hrvatskoj? Tko su ti ljudi koji su nas zaslužili, koga bi trebalo ovjekovječiti nazivom ulice ili trga, a da je zadužio hrvatski narod i društvo?
060-500-501. Dobar večer. Halo, dobar večer. Dobar večer, izvolite. Gospod Vicko, može jasno da se vratimo na ono prvo samo pitanje, ako može? Vaše cijenjeno ime? Marinko iz Rijeke. E, poštovanje, gospod Marinko, slušam. Ako može. Ako može, samo par sekundi. Ovako, prvo što bi zabranio, to bi zabranio gospodinu Vučiću, znači bez daljnjega, Šešelju, Vučiću, Dačiću, Vulinu. To su zabranili, gotovo, da. To su pravila. I od strane što se tiče cece, znači cece, od pokojnog Arkana, jeli? Dobro. Njoj bi isto zabranio. Znači, prvo Vučiću. Vučice sada, on vam je Vuk u janjećoj koži. Dobro, ali očigledno predsjednika države ne možemo nekako ignorirati u tim pregovorima. Pa ne možemo, ja se s tim slažem da ne možemo. Međutim, on se nikada neće promijeniti, to smo svjesni. Ali persona non grata da, na primjer, privatno dolazi, trebali bi ga vratiti s granice. Tako je, obavno. E, dobro, znači, to smo shvatili. Nigdje ni blizu ga pustiti ne bi. Dobro. Evo. Znači, zna se ko je. Šešelj... Da, to već je zabranjeno. Šešelju zabranjeno, Vučiću zabranjeno. Dobro. Što se tiče strade Ceca, šta ja znam, još ima neki je. Znači, njima apsolutno nigdje ni blizu. Mi ne možemo reći da nema ni tamo pošteni ljudi. Ima. I nama ljudi trebaju njihovi da dođu kao turisti, da mi nešto dobijemo novaca. Mnogi su za vrijeme rata svoju djecu slali po Mađarskoj, po Bugarskoj, po Rumunjskoj, samo da ih ne nađu doma i da ih ne stave u uniformu. Tako je. Ja i vi smo, slušajte, ja i vi smo bili. Ja sam bio 3 godine, ja poštujem vas, ja ne znam koliko ste vi bili. Znači, ja sam bio u ratu, bili smo na koncu. A što vi kažete, neki su i slali, naši ljudi, slali u Ameriku, Njemačku, Australiju, da ne budu u uniformi. Je li tako? A gledajte, nije svako bio za rat. Tako je, istina. Istina. No dobro, hvala vam lijepo Marinko za vaš stav. Dakle, znamo točno tko je po nama persona non grata. Ili? Dobro večer. Dobro večer, gospodin Vicković. Poštovanje, gospođa Branka. Bog. Ne, znate šta, gospodin Vicković, ona gospođa iz Rijeke me je šokirala. Ako to nije govor mržnje, onda sam ja kraljica Elizabeta, kraljica Commonwealtha. Pa ako to nije čisti govor mržnje, ta gospođa govorila o našim zemljacima, Hercegovcima, ja sam, ne mogu vam reći koliko sam šokirana. Ali gospođa Branka, gospođa je rekla da ona zapravo ne želi i u osobe u Republici Hrvatskoj koje imaju dvojno državljanstvo. Pa zašto ne bi imali? Pa zašto ne bi imali dvostruko državljanstvo? Tamo žive su hrvatskog podrijetla. Nećemo se više o tome, nego ja bi, znate šta ću vam ja sad reći, ja bi pustila Vulina, gospod Vicko, ja bi njega pustila u Hrvatsku, da on iskopa u Jasenovcu koštice od 20 košće, kosi od 20.000 poklane djece. Pa neka mi nađe te kosti od te jadne dječice što su poklanili. Branka, ali to je toliko neukusno uopće razgovarati o tome. To je neukusno. Šta taj čovjek govori, pa to je strahota. To govori, a svašta govore ljudi. Pa znam, ali čekajte, 20 poklane djece, 20.000. Joj, nemojte mi, evo, to mi tako zvuči u ušima, mene boli sam. Kako je meni zvučio kad sam ja to čula? Dobro, ali persona je non grata i nećemo se više zamarati s njim. Pa neka nađete koščice. A opet ona, nemojte da traži išta, pustite mrtve na miru. Pa ne, pa nije ni bilo, pa oko 20.000 poklane djece. Branka, šta je tom čovjeku? Branka. Molim sunce. Kome bi dali ulicu ili trg? Pa ja ne znam, ja bi dala nekom dobrome glazbeniku ili našim braniteljima koji su bili najzaslužniji. Jel ima trg hrvatskih branitelja u Osijeku? Molim vas lijepo, gospod Vicković, pa kako ne bi imali? Dobro, samo pitam, jel ima dovoljno? Pa kako ne bi bilo, pa ko je branio Osijek? Pa mi smo branili Slavonci Osijek, jel bi ušli unutra isto, da ne kažem ko. Da, pa bilo je nešto malo Zagrepčana, ali nemojte nikom reći. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav, živjeli. Halo, dobro večer. Dobro večer, ponovo Josip iz Šibenika. Slušamo, Josipe. Što se tiče vaše druge teme, ja se na prvu neću vraćati. Što se vaše druge teme tiče, imaju apsurdi, a apsurdi su s jedne i s druge strane.
Naprimjer, Davor Jović koji je preminuo i koji je borac broj 1 možda u Hrvatskoj. Nekoliko puta ranjen i uvijek se vraćao više bojac. Skupa je sa mnom trenirao borilačke vještine. On nema ulice. On nema, po njemu se vojarna ne zove. A kako to po Stipetiću, po generalu Matijašu, po Sveti Letici, sve vojarne po oficirima. Žalosno i tužno, Bog i doviđenja. Hvala lijepa Josipe za vaš stav. Pozdrav svima u Šibeniku. Čije ime bi trebali nositi neki trgovi, ulice, institucije u Hrvatskoj? Ima li nekih ulica i trgova za koje ni ne znate po kome ili zašto uopće nose to ime? Koga bi trebalo ovjekovječiti nazivom ulice ili trga ili institucije, a da je zadužio hrvatski narod i društvo, a da još toga nema? Halo, dobro večer. 060-500-501. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Jesam u eteru. Jeste u eteru ste. Jesam, Moj, sad ja bi uzel prvu temu, oto se drugu tuku ne razumijem. Nek za prvu temu, znate što bi ja napravio? Ja bi poručil ovim našima, našoj delegaciji, da ona ne ide tamo gdje je ne treba. Da im se ne bi dogodilo isto ko Radiću i njegovoj delegaciji. Laku noć. Hvala lijepa za vaš stav. Da. No, politika je takva kako je. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo, zove iz Splita. Slušamo vas. Evo, ja bi da trg ili ime stadiona u Splitu Luka Kaliterra. Čovjek koji je zadužio splitski sport, a oni su ga tako lako zaboravili. Je li bi trebala politika potaknuti promjenu imena ili bi to trebali građani skupiti neku peticiju ili bi struka, dakle sport, bi trebao biti taj koji predlaže? Što ne treba se politika mišati u sport. Jednostavno oduži se tome čovjeku koji izmislija splitski balun. I da se zove... Bar da se zove stadion u Poljudu Luka Kaliterna, da se odužimo tome čovjeku kako je Bog zapovida. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav svima u Splitu. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Slušam. Jakov ovdje. Slušamo, Jakove. Čujte, obišao sam čitav svijet uzduž i popreko. Sretao sam se sa... Živio, radio, komunicirao, funkcionirao sa crnim, bijelim, žlutim, ne znam kakvim, zelenim ljudima. Svi mogući vjera, arapskih, židovskih, jezuitskih, biduinskih, ne znam ni ja sve koje sve ima, nema smisla nabrajati, ima i bezbroj. I uvijek sam na ljude gledao kao na ljude. Čak sam... Za vrijeme ovog rata kao branitelj razmišljao sam da je to jedna ludost koja će proći tako brzo. To je samo jedna trenutna ludost. Međutim, ovo što ide dalje, to me sve više zabrinjava i počinje razmišljati o nečemu o čemu nikad ne bih razmišljao. I htio sam samo pitati da li se ti ljudi mogu staviti u kožu braniteljima koje oni nazivaju Srbije, u stvari su oni Hrvati pravoslavne vjere koji su branili Hrvatsku kao svoju domovinu, kao svoj dom, svoju obitelj od te velikosrpske agresije. Da li oni mogu razmišljati kako oni ovo doživljavaju? I još samo jedno pitanje. Ovaj gospodin iz Nedjeljonu 2 koji je bio, on tako to brani taj komunizam, socijalizam, ovo ono. A da li je on kad probao prebrojiti žrtve sa Golog otoka koji je funkcionirao do 82. koliko je meni poznato? Jakove, ne znam o čemu govorite, ali hvala vam lijepa za vaš stav. Slušam pozorno, ali
Ko je bio tu u Nedeljom u 2? Kod mene niko nije bio, ja nemam gosta. Vi ste moji goste. Vi ste ti koji dajete zapravo obol ovoj emisiji i sadržaj. Ja samo pokušavam malo to složiti. 060-500-501. Dobar večer. Halo? Dobar večer. Dobar večer i vama. Halo? Slušamo. Ja bi dao onaj... Ja bi dao Marku Perkoviću Thompsonu jednu ulicu. Mislite da je on zaslužni građanin Republike Hrvatske koji je zaslužio ulicu gdje, recimo? Pa naprijed u Splitu. U Splitu? Da bude ulica Marka Perkovića Thompsona? Tako je, a može u Rijeci, da mogu dolaze Srbi u Rijeci, piva to ne smije, ja ne znam šta je to. Ko bi trebao to odrediti? Recimo, trebala bi nekakva hrvatska udruga pjevača, pjevačica, estradnih umjetnika ili građani sami skupiti potpis pa onda predložiti uprave? Pa vi na televiziji isto možete malo tomu pričati, pa kako mogu doći? Brena, Neda, Havlidi, ti u to arenu je, pivata, isto što možete kupovati robu iz cijeloga svijeta u Hrvatskoj. Je, tako je. Tako znači, je, ako ima publike, ako neko zove, dobije radnu dozvolu, zašto ne? A zašto oni mogu dobiti radnu dozvolu da piva, evo ne može? Pa njemu ne treba u Hrvatskoj radna dozvola. A zašto mu ne daju piva, njih Hrvatu, Marku Perkoviću u areni, a ostalima dade? Trebate njih pitati. Hvala vam lijepa za vaš stav. Zanimljivo. Zašto ne? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Pa evo, ja bih predložio recimo ulicu ili trg Petra Stipetića da se razmisli o tome. Dobro. Naš najveći vojskovođa, ajmo reći, u prošlom ovom našem domovinskom ratu. Odnosno, da se vrati recimo prolazu sestara Baković, njihovo ime. Nek se pogleda šta su one bile i šta su napravile. Ne bi bio opterećen nekim stvarima, zato mi moramo biti tako veliki revizionisti u nekim stvarima i mijenjati. Mislim da to nema potrebe. Je li bi trebalo recimo u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Zadru isključivo imati Hrvate, Hrvatice, Hrvate, hrvatske ne, pojmovi ne, ili? Ne. Zašto? Pa čemu? Zar nekakav Srbin, nekakav Židov i tako dalje koji je stanovnik Hrvatske nije možda vredniji od nekog Hrvata. Recimo, evo kaže... Samo dobrim, poštenim, stručnim, kvalitetnim, eminentnim ljudima dati to. Kaže, ljubitelj Dalmacije i čovjek koji je po mnogome proslavio Hrvatsku, Orson Welles ili Hitchcock. No dobro, to oni su vrlo malo proslavili za razliku recimo od jednog Bernarda Vukasa, ako govorimo o Splitu. Evo recimo. Ili ne znam, Vladimira Beare, ako ćemo u sportu ili ne znam, u nauci ćemo naći neke druge, da dakle, ne bi ja sa strancima baratao. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. 060-500-501. Koga bi trebalo ovjekovječiti nazivom ulice, trga ili institucije, a da je zadužio hrvatski narod i društvo? Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Halo. Da, slušam. Pored mobitela je Mate. Slušamo, Mate. Ovako, mali osvrt na prije ovo pitanje. Naime, politika iz Srbije što čini već duže vrijeme, osvrt je stalno na Drugi svjetski rat. Drugi svjetski rat i želi se proglasiti kao Hrvati da su jednostavno zlikovci i sve to skupa što čine. Sve to skupa vrijeme. Glasno govornik, to se zna, predsjednika Vučića je gospodin Vulin, koji ona jednostavno njega stalno upućuje na web prostore. Mate, govorimo o personi non grati. Dakle, kome bi trebalo zabraniti... Jasno, ali međutim, često se dozvoljava da se uvijek vrti znači, sve iz Drugog svjetskog rata. Zašto? Ne spominje se ovaj domovinski rat, što su činili, ovo što su činili, da su znači... To su, jesmo li mi onda problematični što mi ne govorimo iz dana u dan o tome? Mi se često branimo iz Drugog svjetskog rata sa lažima, jednostavno želi se nametnuti krivnja.
krivnja, a mi stalno krivnji govorimo nametnutoj krivnji. To nam je svima jasno. To nam je svima jasno. Hvala vam lijepa, Mate, za vaš stav. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Jesam na uzetaru. Da, izvolite. Miljo za ovaj građana. Poštovanje. Recite mi, sad bi mene interesira, ovo postavljanje ulica našim braniteljima. Reci. U Gornjem Vrapču postoji ulica Stjepana Severa. Dobro. Postoji trg Stjepana Severa, ne ulica, ali na tom trgu nema ni jednoga broja. Pa sad mene interesira, na njegova tabla je na zgradi, ali na toj zgradi je Vrapčanska 166. Pa sad mene interesira kako je čovjek dobio ulicu, a nema ni jednoga broja. To bi trebali pitati mjesni odbor i vijeće gradskih četvrti. Kako čovjek ima ulicu, a nema broja? Da, čovjek ima trg, dobro, ima tabla, ali nema ni jedan, niko nije promijenio dokumenti da postoji. Na njegovo, to je samo jedno, kako bi rekao, ugibalište koje je postojalo. Pa sad mene interesira kako može jedan jedini čovjek koji je dao život u njegovoj ulica, gdje on se rodio, to su bili, ostale su Partizanska ulica, jel? Da. Hvala vam lijepa za vaš stav. Zanimljivo, zar ne? Koga bi trebalo ovo vjekovječiti? Zanimljivo. Dobro večer. Koga bi trebalo ovo vjekovječiti? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Jeste li u eteru? Jeste. Evo, ovako govorite. Evo, govorite od ovih komu treba dati ulicu. Evo jedan primjer. Je davno bilo da je bila junakinja Poljica Mile Gojsolić. Zašto ona nema jednu ulicu? Bilo di? Tko bi po vama trebao to predložiti? Pa evo, vidimo, ona je rođena u Kostanjima. Bilo tko da predloži ko se bavi povijestom. Jel trebaju to građani, struka ili politika? Pa struka, najviše struka. Dobro, hvala vam lijepa za vaš stav. Tko je zaslužio trg, ulicu ili instituciju? Gospodine. Dobro večer. Dobro večer. Pa to neka je mudrosti. Poginuli branitelji zaslužuju trg, ulicu i sve. Oni su Hrvatsku oslobodili, osobito ovi što im se još ne znaju gdje su kosti. Pa to je li to je ispravno? Ne znam, sve ti će mati rodni, svi viću nekima, bar ulicu. Dobro, eto, čuli smo vrlo zanimljive prijedloge i vrlo zanimljive stavove povodom toga. Da, vi ako imate kakav prijedlog za temu, slobodno je pošaljite na stav@mreza.tv, pogledajte u emisiju Reprizi ili na www.mreza.tv. Hvala lijepa svima koji ste zvali, sudjelovali u večerašnjoj emisiji. Pozdrav imate od programsko-tehničke ekipe, moje osobno. Vidimo se sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Želimo vam ugodnu i laku noć. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.